I on je u gradskoj vijećnici meni, što je gospodin Orlić ponovio u više navrata na sudu, rekao, točno ponavljam rečenicu, Andro, može li kao do sada ti kao Dube reci što ti treba, ja sve plaćam. A sad rekao, slučaj, pa ti stvarno nisi normalno. Mislim, pitaš gradonačelnika koji ime svih građana Dubrovnika upravlja Zidna, što njemu treba, to jest kao gradonačelniku, a da će to društvo financirati. I očito je gospodin Franković nastavio tu politiku koji je HDZ vodio i prije. Što treba Matu Frankoviću, to plaća Denis Orlić ili danas neko novi. I vi iznosite napravljen... ozbiljne optužbe. Ne, gledajte, ja nemam optužbi. Dobro. Ovo je, ja ne donosim papire jer je pamtim. Jako dobro, to naši sugrađani znaju. Znači, Denis Orlić na sudu u Splitu, Denis Orlić na sudu u Dubrovniku. Kada ga pitamo kako je tekao sastanak, kako je počela uopće taj borba za Zidine, iznosi, točno je, Vlahušić i ja smo se susreli i ja sam mu predložio upravo, i ja citiram Denisa Orlića, koji kaže, možemo li kao sa Dubom, reci što ti treba, ja to plaćam.